Evo, odmah nakon dojave u policijskoj postaji Slavonski Brod raspisana je potraga za nestalom dvojicom maloljetnika. Inače, policijski službenici tragaju za nestalim osobama sve dok se osoba ne pronađe. Također bih spomenula i to da u tom vremenskom periodu, dok se osoba ne pronađe, policija prikuplja saznanja i korisne informacije koje mogu pomoći u pronalasku osobe. No isto tako, evo, ovom prilikom pozivam sve građane koji imaju bilo kakvih saznanja o nestalim osobama da dojave policiji na 192 ili obitelji kako bismo lakše pronašli osobu.